još samo jedna stvar o kojoj moram nešto reći. A to je sigurnosni aspekt. U noći četvrtka na petak u Zagrebu se dogodilo nešto strašno. Neki kažu incident, neki koriste teže termine, ja ću se zadržati na tome incident sa dronom koji je doletio do Zagreba, tu pao i samo srećom nije pogodio neku zgradu i prouzročio ljudske žrtve. Očito je da nešto u sigurnosnom aspektu ne funkcionira. Očito je da nešto u komunikaciji sa našim susjedima, koji su nas o tome trebali obavijestiti, a da budem potpuno jasan, govorim o Mađarskoj, ne funkcionira. Očekujem odgovore, prije svega od predsjednika vlade, koji je sa mađarskim premijerom razgovarao jučer, ja vjerujem barem jednom, da nas obavijesti što je zakazalo, kako je zakazalo i kako će spriječiti da se takva situacija ponovi u budućnosti. Umjesto da se naslikava na mjestu pada drona i time potencijalno kontaminira otkrivanje uzroka toga pada, nama su potrebni jasni i hitni odgovori. Jer kao što je jedan dron skrenuo, tako sutra može i drugi. I očekujem da ako se takva situacija, ne daj Bože, ponovi, ovaj put nema šuma u komunikaciji između Hrvatske, Mađarske ili neke treće zemlje ili NATO saveza iz smjera iz kojega bi takvo što moglo doći, očekujem da se reagira puno brže, puno organiziranije, a onda da se i građani bolje obavijeste. Jer po onome što čitamo, neke informacije su bile poznate već u četvrtak navečer. Zašto je trebalo čekati petak ujutro da te informacije dođu do građana? Zašto je trebalo dozvoliti da se širi panika? Mi imamo sustave kojima je zadaća informiranje ljudi. Ajmo te sustave uključiti. I ministar Božinović i ministar Medved bi trebali odgovoriti zbog čega nisu reagirali na vrijeme i u okviru svoje nadležnosti kao potpredsjednici vlade za određena područja na vrijeme i jasno obavijestili građane Republike Hrvatske što se događa. Ako ne znate sve, dođite, izađite i recite da ne znate sve, ali ono što znate, o tome obavijestite javnost. Smirite ljude i spriječite širenje panike. Hvala, ako imate pitanja, tu smo na njih odgovoriti. Možete li reći kako bi trebao prema vašem mišljenju biti policija ovo što se dogodilo, govorim prema Mađarskoj, prema Rumunjskoj i prema NATO? Što se tiče NATO-a, jasni odgovor i istraga kako se moglo dogoditi da sustav informiranja zakaže, a prema Mađarskoj jasan upit zašto, ako je istina, a govore da su pratili tu letjelicu 40 minuta, da su je identificirali, da su znali o čemu se radi, od kuda je došla, nisu Hrvatsku na vrijeme upozorili. A ako jesu, onda pitanja ćemo postavljati negdje drugdje. Međutim, sve što do sada imamo, sve što nam je do sada rečeno, ukazuje da Hrvatska nije bila na vrijeme upozorena. Kakve reperkusije prema vašem stavu bi imala činjenica da dron je ispalila ruska strana u odnosu na to da je dron došao sa ukrajinske? Dopustimo da istraga ovdje kaže svoje, da li je to bilo slučajno ili namjerno. Ako je slučajno, nije dobro jer je zakazao sustav upozoravanja. Ako je namjerno, onda je to jako, jako loše jer znači da je ne samo Hrvatska nego i NATO savez na neki način uvučen u sukob. Imate li informaciju je li možda Hrvatska upozorila dalje eventualno slovensku stranu? To je informacija koju nemam, to je informacija koju morate postaviti nadležnima iz prije svega Ministarstva obrane, to je pitanje na koje bi trebao odgovoriti ministar Banožić.